U Vodnjanu je u tijeku program poticaja stanovanja na području grada Wood Young, o kojem smo razgovarali s gradonačelnikom Vodnjana Klaudijom Vitasovićem. Riječ je o projektu namijenjenom osobama mlađim od 40 godina. Grad Vodnjan kontinuirano ulaže u poboljšanje kvalitete života svojih građana, a dio takvih investicija odnosi se na projekt Vodnjan. Ovaj program poticajne stanogradnje nije namijenjen samo Vodnjancima, već svima onima koji u tom gradu žele živjeti. Mi smo taj program podijelili u dva dijela. Jedan dio se odnosi na zemljišta, na zemljište, znači na parcele koje su spremne za gradnju, koje su u vlasništvu grada Vodnjana, i njih znači dijelimo našim mladim ljudima. Po, naravno, imamo cijeli sistem bodovanja na rok od 50 godina uz, rekao bih, simboličnu cijenu najma, odnosno prava građenja od 1 kune po metru kvadratnom godišnjem. Riječ je o velikim olakšicama za korisnike programa Vodnjan, smatra Vitasović, te dodaje. Nakon tih 50 godina taj ugovor se mora produžiti, a isto tako može se u međuvremenu, ako naravno mladi ljudi dođu do nekog novaca, pa mogu si priuštiti da kupe zemljište, mogu ga uvijek kupiti, znači i dok traje taj rok, znači prava gradnje. Mene veseli, uspjeli smo podijeliti 14 građevinskih čestica. Evo, vidite i sami da ovdje danas već niču kuće nakon što su svi ishodili svu potrebnu dokumentaciju. Kriteriji za korištenje programa, dodaje Vitasović, koji svi moraju ispuniti, je starosna dob niža od 40 godina, a pored toga boduju se i druge stvari kao što su školska sprema, kao što je broj djece, kao što su godine prebivališta u samom gradu Vodnjanu. Znači, ima tu jedna cijela skala, znači, bodova koja se gleda. Natječaji su javni, bodovanje je javno, tako da tu zaista nema nikakvih, ajmo reći, namještaljke ili nešto tako, ne. Mislim, zaista dobivaju oni koji to po onim kriterijima koje smo znači definirali. Drugi dio programa Vodnjan odnosi se na nekretnine u starogradskoj jezgri. To su stare kuće koje se isto tako nakon provedenog natječaja daju našim, znači, mladima po procijenjenoj cijeni, ali moram evo kazati da ukoliko oni ulože jedan određeni dio novca, grad Vodnjan njima priznaje 30% znači poticaja, što znači da u konačnici znači građani mogu dobiti nekretninu i bez da plate 1 kunu. Za sada je grad Vodnjan podijelio 10 takvih nekretnina i uskoro će u njih useliti novi stanari, istaknuo je Vitasović, te napomenuo kako je malo jedinica lokalne samouprave koje imaju takav program.